U svojoj liječničkoj i psihijatrijskoj praksi doživio sam mnogo iznenađenja, mnogo različitih susreta, ali ono što sam čuo da se dogodilo tijekom Domovinskog rata u psihijatrijskoj bolnici u Pakracu, nisam, putujući po cijelom svijetu, nigdje od ikoga čuo. Prošlo je više od 25 godina nakon evakuacije kad sam došao u Pakrac. Pakrac koji se nije mnogo izmijenio. U njega se vratio život. Ljudi su se vratili svojim kućama, počeli su raditi i otišli smo do zgrade neuropsihijatrije koja je još uvijek bila prazna, koja je još uvijek zarasla u korov. Stojim pored medicinske sestre Olje, koja se na moj poticaj prvi put ponovno približila zgradi. Onaj otvor kroz koji su evakuirani bolesnici i dalje zjapi. Nakon 25 godina prvi put sam došla ispred bolnice psihijatrije. 25 godina nisam bila ispred zgrade, a kamoli zašla u njegove prostore. Mislila sam da sam sve zaboravila, međutim, počela su navirati sjećanja. Čudan je taj mozak. Mislite da ne pamti ništa, međutim, sve je to negdje deponirano. Sjetila sam se svakog trenutka. Glasova, priči, čak i mirisa. Osjetila sam miris. Prisjećala se svih događaja, svih situacija koje su prethodile evakuaciji. Čini se kao da nikada to nije niti zaboravila. Do kraja 80-ih živjeli smo bezbrižno, bili smo svi mladi, obavljali svoje poslove, voljeli svoj posao koji smo radili, skrbili o pacijentima, družili se. Čak smo i, takva su druženja bila, da smo slavili zajedničke Nove godine u podrumskim prostorijama. Toliko to govori o tome koliko smo bili vezani i bezbrižni. Sve do negdje 89. godina, kada se počinju formirati stranke. Tad se počinje osjećati napetost. Ljudi pričaju o nekakvom početku rata, međutim, nas se to nije doticalo jer nismo niti razumjeli politiku, niti smo se bavili politikom. Najveća napetost kreće, ako se sjećam, 90. godine, kad u Pakrac stiže interventna policija. Najavili su psihijatra Raškovića, gdje on drži nekakav govor. Kada se jedanput probudi srpstvo, nema više letargije, nema više samoumiranja, a srpstvo se probudilo. Na srpskoj strani je istina, na srpskoj strani je konačno i sila. To su dva najveća ljudska potencijala
A ta dva potencijala, te dvije snage pripadaju nama. Mi smo danas ovdje pred zgradom Skupštine općine skupili se da se vidi i u ovom našem mjestu i u ovoj našoj lijepoj Hrvatskoj i diljem svijeta da Pakrac nikad ne može biti jednouman, da ne pripada nikome posebno već svima nama. Da se vidi da i mi, Hrvati, Česi, Talijani, Mađari, braća Srbi, svi ljudi dobre volje jednako žele mir, ravnopravnost, sreću u Pakračkoj općini. Jedno 5-6 tjedana smo slušali da za vikend kreće napad. I mi vam dođemo s posla petkom i čekamo napad. Međutim, napada nema. Ponedjeljak ujutro dođemo svi izmoreni, neispavani. Onda smo rekli, pa Bože, nek počne taj napad već jedan puta, da vidimo šta je to napad. Dolazi ponedjeljak ujutro, 5:05. Kreće rafalna paljba. Kao bi se počeo tući od ozgode, sad po bolnici. I od drugčije ne možemo. Njihova je priča, tuku bolnice, tuku dječje vrtiće i vjerske objekte, ono su sve jednome tome vjerskom objektu. I u bolnici i svagdje. I zauzeo sve važnije objekte i kao navodno da se nećemo tu tući. Moram, sad ćemo. To se okrenem da te vidim. To, šefe. Sad im pokaži. Kaži im malo šta treba. Okrenem se da te vidim. Samo malo. Tako, da znamo ko puca. A ne boj se, dobit ćemo rat, čovječe. Šta ti je? Kad je izbio ovaj rat, pobuna Srba koji su ovdje živjeli, gdje im je se uključio i dio armije Jugoslavije. Nažalost, najgore je prošao doktor Šreter, koji je ubijen. Vrstan čovjek je, pošten je bio. Nećemo govoriti niti da je ovo srpska, niti talijanska, niti mađarska, niti samo hrvatska. Ovo je Pakračka općina koja će uvijek biti u granicama Hrvatske. Znao sam ga jako dobro s obzirom na posao koji on radi u bolnici, a ja ovdje to išlo. On je, ne zna se još gdje je nestao. I može se lako desiti da neće nikad se ni saznati. Pred 100-tinjak metara pred položajima naših komšija, pod navodnicima, koji su nas svesrdno obasipali iz svih oruđa i oružja i bilo je teško komunicirati. Vjerovatno su oni vidjeli da se nešto događa, međutim treba reći da je jedan značajan broj pacijenata bio srpske nacionalnosti. Istina, bilo je nas puno pravoslavaca tu i jedna ogromna većina otišla među pobunjenike. I mi koji nismo to htjeli prihvaćati. Ja ne znam koje godine je točno sagrađena ova nova bolnica. Tu ima fotografija od nje, ona je tu i tamo malo samo pogođena, ali ja kad sam ove slike birao, ja sam ih sve i na svaku sam napisao koji je to objekat. Čitav je tu niz priča koje su nas potresle. Mene osobito priča liječničkog para Vidovići. Vidovići koji su
iako su u to vrijeme imali malu djecu, cijelo vrijeme boravili u bolnici, sudjelovali u evakuaciji, a nije se znalo kako će to na kraju proći. Bolnica je imala oznaku Crvenog križa, međunarodnu oznaku da se radi o zdravstvenoj ustanovi, međutim, uprkos tome, bila je granatirana sustavno, bezobzirno, tako da, nažalost, protiv svih konvencija međunarodnih se događalo to što se događalo. Uistinu je pravo čudo da netko nije od naših pacijenata i od nas tada ozbiljno stradao. U početku smo se privikavali na te uvjete, na pucanje danonoćno. Međutim, najveći problemi su počeli zapravo nakon što je bolnica bila granatirana 24. Mislim da je to bio 24. rujan i kad više nismo mogli uopće izlaziti iz bolnice, ništa, nikuda. Po prvi puta osjećamo strah. Čujemo da je grad sablasno prazan, skupljaju se mrtvi po cestama i Pakrac dobiva atribut Vukovara. Samo teraj tako. Snimam, samo vozi, snimam cijelu ulicu. Ovdje su nam bile bolesničke sobe i tu su pacijenti koliko toliko bili na sigurnom jer su debeli zidovi. Ambulanta je bila s ove strane koja je bila non stop na udaru, tako da smo si stavili ovdje stol, stolice, ormare sa lijekovima smo prebacili tu preko puta nas da nam budu pri ruci. I ovdje smo uglavnom i provodili dane i noći. Informaciju o vanjskom svijetu smo imali pomoću jednog tranzistora koji se palio svakih sat do 3 sata. Sve ovisi kako smo mi procijenili da možemo nešto interesantno čuti što se tiče naše evakuacije i našeg spasa. Trebalo je smiriti raspamećene bolesnike koji i u normalnim okolnostima urliču i galame i čuje ih se. I odjedanput kao da je nastupila jedna tišina. Kao da su i ti bolesnici znali da se nešto događa. Gospodin Đorđe Gunjević, koji je bio povjerenik za zdravstvo u to vrijeme, je bio organizirao da dođe Međunarodni Crveni križ. Međutim, iz Međunarodnog Crvenog križa su bili tokom puta napadnuti i oni su se morali vratiti, tako da je ta ideja o evakuaciji, pokušaju evakuacije propala. Obzirom da je u to vrijeme Đoko Gunjević bio povjerenik vlade, skupio je nas nekolicinu, a obzirom da sam ja radio u bolnici, poznavao sam dobro teren i pokušali smo isplanirati što se bolje moglo akciju evakuacije psihijatrijskih pacijenata. I kad smo mislili da za nas više nema nade, dolazi Đorđe Gunjević, koji nosi nekakvo pismo i traži doktora Zelića. Svi smo znatiželjni, svi želimo čuti što je sadržaj tog pisma. Međutim, otišli su u jednu prostoriju, zadržali se tamo nekih sat vremena, a mi smo nestrpljivo čekali, jer smo bili sigurni, gotovo sigurni, da to pismo donosi spas.
kad je našem šefu, doktoru Zeliću, stigla obavijest da se sprema evakuacija, onda je nastao posebni režim života zapravo u bolnici i svi smo morali biti spremni da se evakuacija može odviti, i to na taj način da nitko nije smio izaći iz bolnice, niti su smjela biti uočena bilo kakova ponašanja u krugu bolnice koja bi upućivala da se nešto sprema, da se bolesnici spremaju na evakuaciju. To pismo sam ja po našem vozaču poslao u bolnicu. To pismo je dato Zeliću i Zeliću je rečeno šta treba sve raditi. Evakuacija će se obaviti navečer, u večernjim satima. Pacijente moramo obući u što tamnijem, u najvećoj tišini, krenuti. Vani nas čekaju branitelji. Kad sam se prvi puta susreo sa braniteljima, sa policajcima, sa nekolicinom zdravstvenih djelatnika, iznenadio sam se koliko su skromni, koliko su jednostavni, koliko uopće nisu pridavali niti značajnost ovom događaju, koji se, bar se tako činilo, spontano dogodio. U tim vojnim aktivnostima Banjalučkog korpusa na ovom području koje je uslijed njihovog borbenog djelovanja u našoj pakračkoj bolnici ostalo 300-tinjak teških psihijatrijskih bolesnika, a uslijed 2 neuspjele evakuacije pakračkim braniteljima nije preostalo druga mogućnost nego da u okviru svojih raspoloživih snaga i konceptom razrađenim na ovom nivou iz Pakraca izmjeste tih 300-tinjak teških bolesnika, medicinskog osoblja preko rijeke Pakrek. I onda su mi pričali čitav niz anegdota kako su se oni osjećali i u razgovoru sa pacijentima. Problem je bio u samoj evakuaciji, što je jedini pristupni put koji je bio do psihijatrije bio 100-150 metara udaljen od neprijateljskih položaja. Znači u vozilima se nije mogli smo jedino pješaka preko rijeke Pakre i to smo tih dana, mi smo donosili vodu, hranu, išli smo pomagati, iznosili smo dokumentaciju, aparate, to se odvijelo tih dana prije. Dogovoreno je da pacijente izvozimo ne kroz glavni ulaz, nego bočni, gdje je na sreću, pod navodnicima, granata razorila prozor. Stavili smo ispod cigle i tako smo ih dizali prema van, gdje su nas dočekivali branitelji koji su bili poredani u špaliru. Pacijenti su išli od ruke do ruke. Bilo je vrlo teško i hrvatskim braniteljima koji se prvi puta susreću sa psihijatrijskim bolesnicima učiniti to što se činilo. Hrvatski branitelji su po cijenu vlastita života i pod neprijateljskom vatrom evakuirali najteže psihijatrijske bolesnike s raznim dijagnozama. Liječnici i sestre zajedno s hrvatskim braniteljima evakuirali su tijekom rata pacijente, od kojih je većina bila druge nacionalnosti, a čiji su sinovi ili unuci s okolnih brda granatirali bolnicu prepunu pacijenata. U noći 29. na 30. rujan naši Zbora Narodne garde su organizirali tu evakuaciju, a to je bilo na način da smo svi, prvo naši pacijenti, izašli kroz veliku rupu na podrumskom zidu, na podrumskim vratima i kroz to smo kroz jedno malo dvorište na jedan pontonski most i zapravo doslovno branitelji su svakog pacijenta uzeli od ruke na ruku predavali i na taj način su pacijenti evakuirani i smješteni u tih 5 autobusa. Na kraju smo otišli i mi. Krenula je akcija
u pola 8, u pola 11 je zadnji pacijent izašao van. Zamišljam kako su neki gazili kroz tu hladnu vodu, neki jedva hodali, a neke su na nosilima nosili u autobuse koji su čekali u mraku. Kako se čovjek osjeća nakon takva čina? Ne znam. Doznat ću od njih dok budemo pisali knjigu. Prvo su stali u prekupak jer mrak je bio i Berto Satala je otišao prvi, a drugi vozač je bio Roksandi, Crvin. Moram to... I onda kao Berto će svaki autobus odvesti u grad i vrat nazad pun, da oni kao, a ostali dečki su bili iskuteni koji se bojali. Onda je Roki rekao, to je moj Pakrac, idem i ja. I onda su svi krenuli. Iz početka je to išlo dobro. Bili su pokretni, vodili smo jednog po jednog i vraćali se i to je nekako išlo. Najteže je bilo oduzimati pacijentima njihove stvari, jer tu je bilo i kroničnih pacijenata koji su bili po 40 godina, kojima je bio jedini dom. Imali su svoje osobne stvari koje nisu mogli ponijeti sa sobom. Tu je bilo otimanja, plača, teško su se odvajali od tih stvari, međutim, pravila su bila takva. To je osobito bilo kad je se spremala evakuacija, onda su se, mnogi su se, morali smo ih pripremiti, evo sad ćemo izaći, sad lijepo idemo van, pa ćemo ići sad mnogi će od vas ići kući, pa smo spominjali neka mjesta iz okolice Pakraca, odakle su naši pacijenti, a neki su se znali i našaliti, pa su rekli, ma da, ići ćemo, idemo na, ne znam, na... kak se to zove, neki ples ili ne znam, već u tom smislu im dali malo ih razveselili, ali koliko su oni u to vjerovali, evo, ali su na neki način i nama oni htjeli pomoći da i mi, da nas poslušaju i da budu mirni i da i nama na neki način olakšaju posao. Nisam nikad ni imao susreta s tim psihičkim bolesnicima, oni u početku su bili poslušni, izgledali su kao normalni ljudi. I onda s njima ti možeš. Onda kako je odlazilo, sve je bilo teže i teže. A na kraju je bio, nosili smo ih u dekama, oni su vjerojatno ih uspavali, te najteže bolesnike i to je bilo problem. Kako je to sve skupa izgledalo kad se higijena nije mogla održavati, na one najosnovnije fiziološke potrebe su bolesnici radili, a da se iza toga nisu mogli primijeniti higijenske mjere. Naši branitelji, Zbor Narodne garde, svakog pacijenta doslovno su prenijeli i predavali u ruke jedan drugome. Nosio sam jednu baku, ne znam, imala 40 kila, nije imala više, onda nije bila pokretna, ja sam je uzeo u ruke ovako u naručju i tak sam je nosio. Onda kad sam došao pred Pakru tamo, osjetim toplo, tu po struku, niz nogavice, baka se popiškila. Mislim, oni su strašno zaudarali, jer kažem, ja ne znam, tjedan dana, 15 dana, oni se nisu ni prali, nije bilo vode, nije bilo... Kad ideš nizbrdo, recimo, nosiš u deki, drugi kolega ti ispred drži deku. I kad ideš uzbrdo, kad se udahneš, umoriš se, i mi smo svaki puta povraćali koliko su oni zaudarali, tamo je bilo vode, popili smo si vode i ponovo. Strašan smrad je bio, za mene to bio prvi susret sa takim mirisima i bilo je, znam puno dečaka koji su otišli, stali su tamo uz drvo i povraćali, nisu mogli, moramo i odradilo se to. A obzirom da je na psihijatriji bilo i vrlo mnogo sudskih pacijenata koji su bili opasni i po sebe i po okolinu, nužno je bilo nešto poduzeti i evo, to je na sreću proteklo vrlo, vrlo dobro. Vodio sam neku gospođu, pacijenticu, i kad smo došli tam pred Pakrom, kaže ona, ajmo se seksat. Mi smo bili u takvoj situaciji da nikom nije, mislim, to je bilo iznenađenje. Pa kako, ajmo se seksat, ajmo, tu sad je mrak, niko ne vidi, i navala na mene, navala. Pa dobro, pa da, pa hoćemo, ali ne možemo sad tu, gled, tu su ljudi, tu, ajde.
ali nisam ja nju mogu uvjeriti, jedan put ona se meni istrgne iz ruke i ona legne dolje u travu i digne haljinu i viči ajde. Sva sreća naišao kolega, zajedno smo je digli, uspjeli smo je nagovoriti, ne možemo tu, idemo preko rijeke, onda tam ću mi to riješiti. Uspjeli smo je dovući do rijeke, ja sam je sam predao idućem i okrenuo se i kak je bilo dalje sa onima preko, ne znam. Zvuči patetično, ali u ratnom je vihoru trebalo smoći snage i hrabrosti, zdrava razuma i volje, izdići se iznad svih mogućih strahova, destrukcija i mržnji i učiniti humano djelo o kojemu govori ova priča. Jednog dana sam se vraćao u Garešnicu i došao sam na peron. Primijetio sam neke ljude koji je prilazio jedan k meni i rekao je: kume, tebe trebam. Ja kad sam pogledao, prepoznao sam čovjeka i bilo mi je malo neugodno da noć je to i tako. Jer mi smo izbjegavali, ne znate tko vas prati, ne poznate vi sve ljude, jer to je vrlo ozbiljan, složen posao, a jako velika odgovornost. I rezultat može biti loš. Međutim, rekli su: trebamo te radi selidbe bolesnika iz Pakraca. Berto je okupio tih svojih 5 kolega još i u Garešnicu smo se mi našli dole, ali ne u gradu, u restoranu, nego dole gdje autobusi dođu, gdje su parkiraju i ostalo. Dakle, to nije bilo posebno primamljivo za građane koji ne znaju šta se radi. Đoko Gunjević je iznesao plan kako će se trebati odvijati cijeli taj raspored. Vi trebate doći sa 6 autobusa i okupite se u Garešnici. Ja vam se neću pokazivati dok ne dođete svi. Otišli smo u hotel da bi tamo nešto pojeli i pripremili se za 5 sati da krenemo. Međutim je došao Đorđe po nas i rekao je da je put u redu i da možemo krenuti. Ja sam prihvatio odmah da idem u akciju, da ću biti pratnja svim autobusima, tako je krenulo i tako smo s prvim, sa Bertom sam išao i 2 je on, 3 vozio, onda uglavnom svih 6 autobusa sam ja pratio. Svi 6 smo uspješno tu noć to prošli bez svjetla, da i malo da se svjetla vidilo. Krećemo zadnjim autobusom gdje su nepokretni pacijenti. Doktorica Vidović u ruci nosi krletku sa 2 papigice. Dolazimo u autobus, pacijenti su po sjedalima, ispod sjedala, na podovima, mi smo ispod njih, mokre po nama. U jednom momentu, ne znam kako su se otvorila vrata od krletke, uglavnom ptičica leti. I onda idemo u akciju spašavanja te ptičice, jer su to bile papigice od doktoricine djece koju je ostavila u Splitu, koju je morala vratiti to svojoj djeci. Otvorila su se vrata od krletke, tako da su papige uspjeli izaći, ali srećom to je bilo u autobusu, pa onda su ih ulovili i vratili nazad. To je tako jedna malo simpatična, zgodna scena. Eto, tako da su i one prošle taj dio svog ratnog puta. Teško je govoriti o tome. Sjećat se i one scene kad smo suprug i ja molili doktoricu Vidović da ode. Ili da ode njezin suprug. A ostavili su 2 djece u Splitu, pa netko od njih mora ostati živ. Ne, nije htjela otići.
Tek kad su svi izašli i tek kad se krenulo bez svjetala voziti noću da se izađe iz neprijateljskog okruženja, postalo im je jasno što su učinili i kakav je to zapravo herojski čin za njih kao zdravstvene djelatnike, jer su spasili na stotine bolesnika. I ono što je simbolika i tako nekako nas je posebno dirnulo, to što je naš šef, dr. Zelić Nikola, rekao: nemojte zatvarati vrata. Neka vrata ostanu otvorena jer ćemo se vratiti. Eto, međutim, jasno da se nismo vratili. Ta njegova rečenica, ostavimo vrata otvorena da bismo se jednog dana mogli vratiti, i danas mi zvuči u ušima. Gledam ta vrata otvorena, još uvijek su otvorena. Moj suprug ih je zatvorio, on se nakon par sekundi vratio, otvorio ih, jer je obećao da će se vratiti. I vratio se. Ali vidimo da su ona još uvijek otvorena. 28 godina. Otvorena širom. Samo se stara zgrada još drži od lijeva vremenu, unatoč tomu što u njoj već 28 godina nema života. Opstaje kao simbol medicinske etike kojom se treba ponositi. Simbol je mira, vjere u ljude i čovječnosti, koja je i u ratnom vihoru prevladala sve moguće razlike. Treba reći prije svega da je to čin nekolicine malih ljudi sa vrlo površnom organizacijom i treba reći da je to zapravo skup sretnih okolnosti, što nitko nije stradao u svemu tome, jer je većina organizacije zapravo bila improvizacija. S obzirom da smo bili ispod siceva, vozili smo se po mraku, slušali smo samo jauk pacijenata, nismo znali koji pacijenti jauče, jer nismo vidjeli jedni druge. Kojom smo cestom išli, kroz koje šume, da li je to bila cesta ili šuma ili ne znam ni ja kako se već to zove, koji vozač nas je vozio. Znamo samo da je gospodin Berto Satalo bio glavni koji je organizirao svoju ekipu za prijevoz tih pacijenata. A onda kad smo otvarali i ono što se smjelo, nije se smjelo ni na cestama ovako imati sva svjetla, ali ipak si imao kratko svjetlo pa voziš, ne? Ali ovdje ništa, ovdje sve smo sa flasterima zalijepili i ugasili. Gospodin Berto Satalo je jedan divan čovjek koji je bio ugledan u Pakracu, vozio je autobus i on je odradio jedan ogroman dio posla koga vrlo rijetko ovdje spominjemo jer se većinom fokusiramo na tijek same akcije. On je u Kutini uz pomoć svojih prijatelja prikupio vozače autobusa koji isto tako nisu znali kud idu i išli su jednostavno tamo gdje im je on rekao, ne znajući da idu u pogibelj i da su mogli stradati i oni. Imali smo preveliku sreću što smo prošli, a da nas niko nije napao nigde. Ja mislim da oni koji su bili, ako su bili, a bili su sigurno, da su mislili da tenkovi idu, a ne autobusi. Pa su se bojali, znate. Da. Jer znate, u noći kad je tišina, mir, niđe ništa, autobus ima jaki zvuk. Pogotovo kad je pod punim gasom, a tamo su brda velika i to, a puni. To moraš ići prvom, drugom,
sa punim gasom, ne? To se čuje ko... Da. Kojim putem smo išli, nemam pojma. Ali smo negdje oko 4 ujutro stigli, kažu, evo nas u Kutini. Podigli smo glave, vidimo svjetla, vidimo slobodu. Berto je zapravo bio tim lider kakvog čovjek može poželjeti, znači on je znao situaciju, on je prvi zapravo pokušao sve što je poslije molio dečka da naprave, jel? I nesebično je stvarno, riskirajući život, on prvi puštao dolje bez svjetala autobus i onda poslije govorio dečkima kud trebaju ići, jer oni stvarno nisu znali kud su išli uopće. Oni nisu znali po šta idu, ni kud idu, ni koja će im zadaća biti. Zadnji autobus kad je otišao sa pacijentima, otišlo je i par osobnih vozila, vjerojatno liječnici i sestre. Mi smo se grupirali koliko smo mogli, krenuli smo nazad u Prekopahru, međutim, kao po dogovoru, počela je minobacačka vatra. Točno su nas pratili, rafalna paljba. U tom trenutku zadnji autobus koji je išao sa pacijentima, već je bila žurba i pomalo smo mi likovali jer je sve prošlo dobro, je on sasvim slučajno, a imali smo te alternativne putove prema Prekopakri pa gore pokraj Obreži i tako, on je jednostavno skrenuo na cestu na koju nije smio. To jest, otišao je prema položajima neprijatelja. Mi smo, gospodin Berto i ja smo u jednoj Ladi, koja je isto bila kao Crveni križ, jednostavno sjeli i jurili za njima i pokušali smo ih stići. Na sreću, stigli smo ih prije nego što su otišli do samih položaja neprijateljskih postrojbi i vratili smo ih nazad. Danas gledam ove branitelje koji su prije 25 godina bili mladi, golobradi momci na početku odraslosti, ali toliko mirni i hrabri. Danas su to sredovječni ljudi, posjedili su. Mnogi su od njih bolesni, a ipak ponosni na sve što su učinili i za nas i za naše pacijente. Da će to kasnije ispasti najhumanja akcija, to nam nismo nikada ni sanjali, a niti smo ništa očekivali od toga. Bili smo sretni da smo se svi izvukli živi i zdravi, jer kad je zadnji autobus otišao, kad smo se izvlačili van, onda je počela prava paljba, jednostavno svi su se raštrkali. I nažalost, danas se više govori o onom što je ružno nego o onom što je pozitivno. Da su kojim slučajem nastradali, da ovo nije uspjelo, a moglo je ne uspjeti, o tome bi se pjevale epopeje, o tome bi se govorilo kao o velikom stradanju. A kad se uspjelo, ostalo je potisnuto u zaborav. Zaboravljeno, kao da se ništa nije dogodilo. Mi smo svake godine se našli na taj dan, 10-ak, 15-ak nas se našli, mi smo tam zapalili svijeću i popričali, podružili se, otišli na kavu i to je bilo to, nikakve ceremonije, niš posebno, dok jednog dana nije se na tom našem okupljanju pojavila gospođa Marijana Braš. U jesen 2016. godine sam poslana kao izaslanica predsjednice države na obilježavanje akcije evakuacije psihijatrijskih bolesnika u Pakracu. I moram priznati da sam išla na taj događaj ne znajući puno o tome što se zapravo tamo dogodilo. I sjećam se da sam došla dotjerana, da je to ipak jedan bitan skup i da ipak se osjećam u ulozi izaslanika. I ta scena zapravo gdje prolazim prvo ovom novim dijelom bolnice i onda prilazim toj staroj bolnici, bila za mene isto otkriće. I onda što sam ugledala sam grupu ljudi koja sjedi u tom korovu, oko nekakvog drveta i razgovaraju. I počela sam razgovarati s njime, oni su rekli da upravo uskoro kreće svečano obilježavanje evakuacije. Meni je sve to bilo neobično, tako ne izgledaju nekakve svečane obilježavanja. Poštovanje,
Poštovanje, uvažena gospođo. Ja sam Marijana Braš, ja sam izaslanica predsjednice Republike Kolinde Grabar-Kitarović na ovom događaju. Dobro nam došli još jednom. Svako dobro, ja sam Miroslav Vacek, izaslanik ministra hrvatskih branitelja, umirovljenog generala, gospodina Tome Medveda. Dobro nam došli u ovaj naš mali grad. I da vi ste iz ovog grada onda? Jesam. Evo, ja dolazim iz Zagreba. Dozvolite da poznam sad. Ja sam Marko Martinelli, učesnik ove humane akcije, branitelj, dragovoljac iz Pakraca. Dobar, Marijana Braš. Drago mi je. Dobar dan, ja sam Olivera Zelić, medicinska sestra i jedna od sudionica ove akcije. Evo, ja sam inače liječnica, pa mi je drago vidjeti medicinsko osoblje. Jel vi ste bili u ovoj bolnici? Da. Do kraja? Sve vrijeme. I sve do izlaska tako bolesnika sa ovim hrabrim braniteljima? Tako je. Znači, stvarno svaka čast. Drago mi je. Ja sam Drago. Marijana. Drago Skalnik, hrvatski branitelj i učesnik ove akcije. Drago mi je da smo se upoznali. Da, drago mi je. Dobar dan, Drago Marter, jedan od organizatora ove akcije i učesnik same akcije, inače djelatnik bolnice Pakrac i branitelj. I zapravo sam stala među te ljude i slušala kako oni međusobno govore, kako je to bilo i osjećala sam se nestvarno. Kako se ja to nalazim u korovu, u visokoj travi i govorim o tom jednom slavnom događaju s puno emocija. Dakle, sa jedne strane kako ja to nisam znala, a s druge strane što reći, s treće strane osjećaj i čuda, ali jednog i srama zašto ja kao psihijatar nisam znala da je jedna od psihijatrijskih bolnica u kojoj sam slušala kao dijete jer sam i sama iz Slavonije, da je više nema, a ni ja nisam o tome razmišljala. Razgovor s tim ljudima mi je jako pokrenuo emocije i sjećam se da sam ih upoznala, puno njih, i osjetila da se o toj akciji mora proširiti informacija i među psihijatrijskim krugovima i među javnosti i da sam se žurno vraćala u Zagreb da krenemo odmah u nekakvu akciju. Moramo napisati knjigu kao jednu riječ i sliku o tome da je mjesto gdje je nekad bila bolnica i dalje isto kao i prije 27 godina u Korovu. Meni je stalno bila asocijacija taj Korov i da se o tome ne zna, a da je to jedan primjer medicinske etike, čovječnosti i nešto što je rijetko zabilježeno. Nekadašnja psihijatrija više ne postoji, nema ni psihijatara, a sestre rade na nekim drugim odjelima. Kako li je to nekada izgledalo dok je bolnica bila u punoj funkciji? A kako li je to izgledalo u ratu? Zamišljam to divljaštvo, to pucanje po bolnici, rušenje, patnje i strahove već i onako samom prirodnom bolesti ustrašenih i raspamećenih ljudi u vihoru rata. Sama ideja o spašavanju i prijašnji pokušaj spašavanja te konačno uspjela akcija zavrijeđuju divljenje svih nas. Prihvatili su se toga da se za tu akciju pročuje, da se to digne na viši nivo i mogu reći nakon toga, sad sam još ponosniji, normalno. Sad sam tek svjetan koliko svi skupa trebamo biti ponosni za ono što smo napravili. Tako se osjećate, Drago, danas kad ste tu? Tužno. Zašto? Zato što nam je grad ovako razrušen, ostao i ova bolnica je spomenik svemu stradanju koje je bilo i željeli bi jako da se to obnovi i da ovo ostane trajni spomenik našoj humanoj akciji. Bilo je puno planova za ovu bolnicu, ispočetka su rekli da bi trebao biti starački dom, pa vojarna, pa svašta nešto, međutim, očigledno je to palo u zaborav i teško je to prihvatiti nama koji smo ovdje, koji znamo koja veličina i kakva kvaliteta zdravstvene zaštite je bila u ovoj bolnici. Mislim, ja se kao psihijatar osjećam postravljeno da mi nismo znali da ste vi spasili ovoliko psihijatrijskih bolesnika. Olivera, da vas pitam, niste još nikad došli u bolnicu? Ne. Šta bi rekao vaš suprug, doktor Zelić, da sad tu stoji? Niti on nije došao tu. Šta bi rekao danas da je tu i da stoji? Bio bi jako tužan. Zašto? Zato što se ništa nije poduzelo obnoviti, iako se trudio pokrenuti tu bolnicu još dok je bila u kakvom takvom stanju. Međutim, nije bilo sluha. Preživjeli branitelji i članovi osoblja danas su stariji i bolesniji, ali uzdignuta čela.
Nekad su to bili mladi ljudi koji su gledali u budućnost, a kad je trebalo, svoj su život utkali u oslobođenje svih, spremni staviti život na raspolaganje za akciju koja je tek poslije prepoznata kao najhumanija akcija koja nas stavlja na čelo svih naroda i nacija, svih civiliziranih zemalja, koja pokazuje najviše dosege moralnosti i etičnosti iskazane u ratu. Zašto se o tome dosad šutjelo ili se stidljivo progovaralo? Zašto to nije opjevano kao epopeja Domovinskog rata, kao najveći moralni i etički čin? Knjigu smo pisali s jednim velikim žarom i ja sam tu i sama je bila svjedok susreta u kojima su neki od protagonista priče išli prvi put sa mnom nakon toliko godina da posjete prostor i gledala njihove zapravo retraumatizacije. Odnosno kako ući u zgradu u kojoj si bio i otišao i koliko je tu bilo suza i emocija nakon toliko godina. Kako osobno radim zapravo od rata sa ljudima koji su prošli traumatska iskustva, nisam više znala u kojoj se ulozi nalazim. Znači, tu nisam bila psihijatar, nego evo, nekakav dio te priče. Olivera, sad ste tu u ovoj bolnici, kako se osjećate? Tužno mi je gledati ovu zgradu razrušenu svakim danom, propada sve više. A vjerujte mi, dođem, tu je u blizini dom zdravlja. Ja ne okrenem glavu. Jel možete zamisliti kako bi se osjećali da ponovno ovdje uđete kao sestra u ovu bolnicu? A ja se još uvijek nekako nadam. Još uvijek zamišljam da će se ta zgrada obnoviti i da ću ja doći možda ću doći na to radno mjesto. I tu se na tom dijelu preispitivala čovječnost, preispitivala se humanost, preispitivalo se kako biti posvećen svojim bolesnicima. I upravo iz tih razloga odlučio sam napisati knjigu Pouke o čovječnosti. Svi oni su za sve nas u Hrvatskoj i danas, 20 i nekoliko godina nakon tog događaja, heroji čovječnosti. Ja dugo nisam bila tamo na psihijatriji i tako. Uvijek me impresionira, osobito u ovoj knjizi Pouka o čovječnosti, me impresioniraju fotografije u toj knjizi. Ja sam obišla 2-3 puta bolnicu samo izvana. Ona je tako izgledala kao što je i bez krova bila, sa puno rupa i oštećenja na zidu, bez vrata, bez prozora. A osobito su mi dojmljive ove fotografije koje pokazuju svu strahotu tih događanja. I eto, jednom sam pokušala čak i ući, malo napravila par koraka po tim stepenicama, ušla unutra. I tako, uzela sam jedan komadić jednog prozorskog stakla koji mi je tamo bio u mojoj radnoj sobi i tako, to mi je nekako uspomena, još ga i sad imam. Uvijek me nekako obuzme tako, tuga i žalost i eto, to tako valjda mora biti kad se događaju takove stvari. Dok dogovaramo detalje o ovoj knjizi, zalazi sunce. Spušta se noć, možda slična onoj prije 28 godina. Što reći? Što poručiti u toj tišini? Sretan sam da u evakuaciji nitko nije poginuo. S druge strane,
treba vratiti život u ovaj sad napušteni i u korov i travu zarasli objekt, ali tako da se uredi jedna prostorija bolnice kao učionica čovječnosti i medicinske etike. Upravo je uz ovu travu i korov čovječnost koja se tijekom ratnih zbivanja pokazivala i stvarala jedini putokaz prema budućnosti.